Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u još jednu Metropolu. Današnjih 25 minuta posvetit ćemo Interliberu. A s nama u studiju je stručnjak za odnose s javnošću nakladničke kuće, gospodin Marko Hadžur. Marko, lijep pozdrav. Hvala na pozivu. Prije samog početka pogledat ćemo jedan prilog. Na Zagrebačkom velesajmu održalo se otvorenje najvećeg i ujedno 45. po redu Međunarodnog sajma knjiga u Hrvatskoj, Interlibera. Ovaj spektakularni događaj okupio je više od 300 izlagača iz 13 različitih zemalja, koji su zauzeli paviljone 5, 6, 7 i 7A. Interliber je nesumljivo najveća književna manifestacija u Hrvatskoj, a održava se pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske i gradonačelnika grada Zagreba gospodina Tomislava Tomaševića. Ja sam zadovoljna, trendovi su dobri, pokazatelji su dobri. Što se tiče Ministarstva kulture i medija, samo u našem mandatu sa 3 milijuna na 6 milijuna eura smo povećali potpore za knjigu i nakladništvo i pomažemo i dalje. Međutim, svaki segment knjižarskog lanca napreduje i s tim sam jako zadovoljna. Svi znamo da je Interliber ne samo tradicionalno jesensko okupljanje nakladnika i ljubitelja knjige, nego i najveći i najugledniji sajam knjižne produkcije ne samo u Hrvatskoj, nego isto tako i u cijeloj regiji. Ono što je ključna stvar jest da Interliber definitivno ne samo afirmira ni sajam knjige, nego jedno od najvažnijih kulturnih događanja kako u Zagrebu, tako i u cijeloj Hrvatskoj. Interliber, 6 dana u kojima su pisci glavne zvijezde, a knjiga u fokusu. Sajam za sve generacije slavi 45 godina u kojima svjedočimo stvaranju ljubavi prema knjizi i pisanoj riječi. Mjesto je za promociju knjiga, pisaca, čitanja, znanosti i znanja, a okuplja najznačajnije nakladnike i knjižare. Odavno je nadišao granice Zagrebačkog velesajma, a naš cilj je povezati sve dionike nakladničke branše, čitatelje, institucije, nakladnike, kulturni i gospodarski sektor, medije sa željom daljnjeg razvoja i kvalitativnog rasta središnjeg književnog događanja u zemlji. Kada su čitalački sadržaji u pitanju, klasična knjiga je zadržala svoj status u odnosu na e-knjige i prodajne brojke tiskanih knjiga idu tome u prilog. Upravo zato grad Zagreb planira uložiti značajna sredstva u sektor nakladnika i knjižara. Ono što isto tako je i podrška bitna književnim festivalima i svim programima koji promoviraju autori i književnost. I ono što mogu isto tako najaviti, što vjerujem da će razveseliti mnoge nakladnike, jest da ćemo u proračunu za sljedeću godinu znatno povećati i sredstva upravo za ove kulturne programe koji su vezani uz knjigu. Ovaj sajam knjiga predstavlja izvanredno mjesto gdje se susreću sve generacije čitatelja, od najmlađih do najstarijih, gdje se redovito svjedoči rađanju i razvoju ljubavi prema knjizi. Interliber nije samo događaj za profesionalce i ljude iz svijeta književnosti, već je otvoren za sve koji uživaju čarima pisane riječi. Kroz 6 dana održavanja sajma, posjetitelji će imati i prilike poslušati više od 200 sati stručnog programa koji će se odvijeti na dvije pozornice u paviljonima 6 i 7. Provjerili smo što čita čelni čovjek Metropole i ministrica kulture i medija Republike Hrvatske. U ovom trenutku čitam novog Kristijana Novaka, tako da evo, trudim se u prvom redu pratiti nekako produkciju naših pisaca, ali naravno i kvalitetnu prijevodnu literaturu. Trudim se čitati koliko god nađem vremena i snage. Mogu reći šta namjeravam kupiti. Namjeravam kupiti novi roman od Kristijana Novaka, to mi je cilj. A nadam se da ću ga sad naći dole na štandu. Ako završimo s konferencijom za medije, pa stignem još malo obići štandu. Interliber je više od običnog sajma knjiga. To je mjesto gdje se slavi kultura čitanja, gdje se otkrivaju nove priče i gdje se ljubav prema knjizi dijeli s ljudima iz cijeloga svijeta. Ovaj događaj ima potencijal inspirirati nove generacije čitatelja i doprinijeti širenju znanja i kulture kroz knjige. Interliber je svijet knjiga na jednome mjestu i prilika koju pravi zaljubljenici u pisane riječi ne bi smjeli propustiti. Evo, čuli smo 45. po redu Interliber, pa što nas očekuje? Da, evo, već je 45. započeo, danas je drugi dan. Očekuje nas stvarno mnoštvo toga. Mislim da je svaki od nakladnika pripremio široku paletu što domaćih, što stranih izdanja. Osim noviteta, tu su i brojne promocije. Znači, to se sad već širi na nekoliko paviljona, znači i u paviljonu 6, i u paviljonu 7, i u paviljonu 5 gore na galeriji se zapravo cijeli dan održavaju brojne promocije, dolaze brojni domaći. Ono što je
stvarno za pohvaliti kolege iz nakladništva da dolazi veliki broj stranih autora sad već na Interliber i njima je to isto na neki način velika čast i zadovoljstvo doći u Zagreb i vidjeti kako izgleda san koji privuče ono skoro 150.000 posjetitelja u tih 6 dana koliko se održava. 150, kažete, to je stvarno impozantna brojka. Da, nekako Interliber se postavio stvarno kao ono nekakvi ključni događaj u gradu Zagrebu i ono već listopad, već lagano se, pogotovo čitatelji, vole pripremati i raditi popise što će se sve kupiti za Interliber, ali da, 150.000 zvuči jako puno, ali to je, mislim, na žalost ili na sreću, sad kako kome, ali to je samo za Zagreb i one iz okolice. Recimo, dolaze ljudi iz drugih dijelova Hrvatske, nije to toliki broj, jer ipak je možda nekima nezgodno, ne znam, bez veze ću sad reći, iz Dubrovnika ili Osijeka možda sjest u auto, bus ili vlak i doći u Zagreb samo kako bi bio na Interliberu, ali s druge strane tu onda postoje naravno web shopovi koje bilo tko iz cijele Hrvatske može iskoristiti kako bi nabavio knjigu po toj sajamskoj cijeni, zbog čega se ljudi i najviše vesele doći na Interliber i kupiti knjigu. Ove godine zapravo 300 izlagača, ali tako, iz 13 različitih zemalja. Pa koje su to sve zemlje, ko nam sve dolazi? Pa zapravo ono što bi možda prije odgovorio, da u posljednjih nekakvih 5 godina bilježimo jako veliki broj malih nakladnika koji su otvorili svoje nakladničke kuće, imaju svoje vizije koje bi knjige trebali prevoditi što se iz nekog stranog tržišta, imaju ideje o domaćim autorima koji bi se trebali predstaviti domaćoj publici i mislim da je to pokazatelj da knjiga u Hrvatskoj, iako podaci o čitanju nisu najoptimističniji i ne pokazuju da, što bi bilo lijepo da svaki Hrvat čita i da barem pročita jednu knjigu godišnje, ali je dobar pokazatelj da ipak postoji interes za knjigom, za domaćim autorima, stranim autorima, jer nekako i sve te nakladničke kuće, brojne od njih su se već dobro pozicionirale na hrvatskom tržištu, pronašle su svoju nišu i mislim da je to samo zdravo za branšu kao takvu, da imamo što veći broj i nakladnika i pisaca, što domaćih, što stranih, jer nikad ne znamo koji će možda ili autor ili nakladnik privući nekog, prije svega čitatelja, koji će možda kroz to zavoljeti knjigu. I nekako se sve više nakladnici okreću i dječjoj knjizi. To je jedan od trendova koje smo primijetili upravo i za vrijeme pandemije, kada su ljudi bili doma zatvoreni u 4 zida, i roditelji su tada morali biti s djecom, pa onda u moru video igara, mobitela i svega ostalog zaboli glava i djecu, pa onda nekako su knjige bile možda i odličan primjer i da roditelji provedu neko kvalitetno vrijeme zajedno sa svojom djecom, a i da malo ih odmaknu od te tehnologije. Tako da, to je odgovor na prvo pitanje, a ono što ste pitali za druge zemlje, jel tako? Da, 13 zemalja koliko znam, jel tako? Tako je, pa tu dolaze stvarno od Amerikanaca, dolaze brojne Englezi, konkretno znam da nama brojne agencije s kojima mi surađujemo od Francuza, Njemaca, Engleza, dolaze upravo kod nas na Interliber, da vidimo što mi nudimo, što se predstavlja, ne samo mi iz naše nakladničke kuće, nego što i kolege iz branše također objavljuju. A to je nekakva, recimo, praksa, jer i mi iz Hrvatske obilazimo i posjećujemo sajmove po Europi, ako, ne znam, krećemo od beletristike. To su sajmovi u Londonu koji je uz bok sa ovim sajmom u Frankfurtu, što su zapravo na neki način i najveći sajmovi knjige, gdje svi nakladnici odlaze i traže nove naslove, pregovaraju sa agentima, autorima. A za dječju knjigu su tu definitivno najjači Talijani. Njihov sajam knjige u Bolonji, koji je skoro pa čak i duplo veći od Interlibera našeg. I onda kad dođete u Bolonju, koja nije veliki grad, i kad tamo vidite da dolaze i tamo ljudi čak iz Amerike, iz Japana, zapravo svi ti sajmovi knjige, ono prekrasno mjesto gdje se okupljaju i autori i agenti koji prodaju prava. To je super i prilika možda i za neke naše domaće autore, upravo kad dolaze te neke strane agencije i strani agenti, da se probiju na neki način i na to strano tržište.
koje je dosta zatvoreno i teško se probiti. Ipak je hrvatski nije nikakav dominantan jezik niti u Europi, a još manje u svijetu. A onda su upravo ovakvi sajmovi idealna prilika da poguramo i domaće nakladnike u svijet. Spomenuli smo pandemiju i s obzirom evo da čitateljske publike u Hrvatskoj ne manjka, to se ta pandemijska vremena su najbolje i pokazala. Pa recite mi kako se inflacija odrazila na kupovinu knjiga? Znači, generalno pandemija kao takva je utjecala na prodaju knjiga i sad uopće nema veze da li je to branša što se tiče knjige ili bilo koja druga, osim možda prehrambene ili farmaceutske koja je za vrijeme pandemije bila u nekakvom profitu. Mislim da ono od ugostiteljstva, restorana, turizam, svi su morali zabilježiti određene gubitke. Ono što je nama bilo zanimljivo pratiti je, kao što sam rekao, je bilo veći interes za dječje naslove, upravo zbog toga što su roditelji na neki način morali djeci pružiti neki dodatni sadržaj, jer nije bilo čak ni igre, nisu mogle biti vani u parkovima. Pa je onda knjiga bila nekako dobar bijeg u neke druge svjetove, ih tako nazovimo. A što se tiče nas malo odraslijih, tu su se ljudi okretali šivanju, kuhanju. Svi ti priručnici do it yourself, uradi sam su doživjeli veliki uspjeh, iako su svi ti naslovi bili već objavljeni prije 5, 6, 7, 8, 10 godina. Konkretno kod nas je bila knjiga vezana za šivanje, kukičarenje i sve to slično. Znači, to je knjiga koja je stara već bila kod nas 10 godina i svjesni smo mi da ne postoji u Hrvatskoj opet toliki interes za tom vrstom zanimanja, da se tako izrazim, ili hobija. Ali korona je napravila da u jednom trenutku smo imali osjećaj da stvarno Hrvati samo šivaju, kukičare, to sve puno tepiha, čarapa, tabletića za stol, televizor koji još to koristi doma. I veliki porast je bila psihologija, psihološki naslovi, gdje su se ljudi okretali samim sebi, jer smo, nažalost, u to vrijeme bili prepušteni samim sebi. I onda, normalno, kad je čovjek doma sa svojim mislima, brojni i dobri i neki ono loši primjeri se ljudima vrte po glavi i tražili su, recimo, nekako da sami sebe možda usmjere kako da prebrode tu cijelu koronu i pandemija koja je bila sve cijeli svijet zahvatila. A onda, s druge strane, ta cijela inflacija, sve što je uslijedilo nakon te korone, cijena knjiga je morala neusporedivo otići gore. Nama su samo troškovi nabavke papira digli se za 100%, plus tiskare, plus rad koji je generalno nije morao otići gore, ali jednostavno su troškovi života otišli gore i sve je to nekako pratilo, a jedino na koji način se to može pod navodnicima pokrpati je bila ta cijena knjige, tako da sad smo u nekakvom periodu gdje vi više ne možete kupiti knjigu novu. Neke starije naslove se uvijek mogu pronaći i dalje po nekakvim sniženim, nižim cijenama, ali nove naslove rijetko ćete pronaći ispod 15 do 20 eura, pa čak ide to i na 25 i 30 eura. Dok prije te korone, znači kad je bilo prije novog normalnog, vi ste mogli kupiti knjigu za 10 eura. Tako da nije to ipak u potpunosti tih 100%, ovisi, tu se onda malo kalkulira koji naslov bi mogao, recimo, podnijeti težinu da košta 25-30 eura. Za neke naslove znamo da ne bi prošli po tom višoj cijeni. Ali da, kao što su svi životni troškovi otišli gore, tako je i cijena knjige morala otići. A kako je sam rast utjecao na nakladničku djelatnost i na tisak knjiga? Pa, rast cijena, mislite. Rast cijena, da. Pa, rast cijena je utjecao na taj način da smo samo digli cijenu. Nažalost, se tu drugo nije moglo nikako napraviti. Ako je vaše pitanje da li se bilježi manji broj prodanih knjiga ili da li se ostvaruje nekakvi gubitak, govorit ću u ime svoje izdavačke kuće, na svu sreću ne bilježimo pad. I dalje se nastavlja taj trend od pandemije da sve više ljudi čita priručnike. Beletristika je tu nekako i dalje zadržala svoje mjesto, ali ako bi govorili možda o nekakvim postocima,
Možda bih rekao da recimo 40% prodaje odlazi na dječje naslove, dok onda nekakvih 30% su možda ti neki priručnici, uh-huh, publicistika i 30% je beletristika. Evo, mogu konkretno reći da je prvi dan Interlibera je stvarno prošao i što se tiče broja posjetitelja, ali što se tiče prometa, i mi, ali i kolege nakladnici s kojima sam razgovarao, stvarno smo sa prvim danom svi zadovoljni, bolji je i od mnogima rekordne 2022. koji je bio prvi normalan Interliber, uh-huh, nakon pandemije. Tako da evo, nadamo se da će taj trend i po broju posjetitelja, ali i po broju prodanih knjiga i ostvarenom nekakvom profitu nastaviti se evo sve do nedjelje. Trenutno što Hrvati najviše čitaju? Pa Hrvati čitaju sve. Sve. Stvarno, možda bi bilo jako nezahvalno reći da Hrvati čitaju samo ljubavne romane, jer time bi na jedan način odvojili skroz neku drugu vrstu čitatelja. Čitaju sve i upravo zato, kad mi gledamo sve naslove koje mi objavljujemo, znači mi imamo i od dječjih naslova za one najmanje slikovnice, pa tu onda već malo pratimo kada dolaze prvi, drugi, treći razred, kada već krenu čitati, pa onda mogu već to biti malo deblje slikovnice sa malo ozbiljnim tekstom, do brojnih lektirnih naslova Sanja Polak, Sanja Pilić, Miro Gavran, koji su ono stvarno, za, možemo reći, na neki način zadužili domaću dječju književnost. Nastavljamo isto jednako tako onda i za nekakve te malo već ozbiljnije sa knjigama za Harrya Pottera, što već čitaju malo ozbiljniji, peti, šesti, pa na više razrede, a onda već tu koji razviju tu ljubav prema knjizi, onda se to već nastavlja i na ljubavne romane, kriminalističke. Jako je lijepo vidjeti mladu čitateljsku populaciju koji već sa nekakvih ono 19-20 godina dolaze i kupuju i kriminalističke romane, i ljubavne, i nekakve povijesne romane, obiteljske drame, znači postoji interes. Da ne postoji interes za stvarno širokim spektrom naslova, ne bi ih ni mi, naravno, tiskali, jer na kraju dana uvijek je nekakav profit u svemu tome najbitniji. Ali da, jako je teško reći što Hrvati čitaju. Mislim da Hrvati čitaju, bilo bi ljepše da čitaju više, ali čitaju sve. I neka ostane na tome da čitaju stvarno sve, od domaće književnosti, strane književnosti, dječjih naslova, ono, veliki broj i nas odraslih koji i dalje vole zaviriti u dječje naslove. Sad evo vidimo to i po Harryu Potteru, gdje nisu to samo djeca ti koji dolaze i traže primjerke, nego su to već i neke generacije, pogotovo i mi koji smo odrastali uz Harrya Pottera. Opet se vraćamo i mnogi je broj čitatelja i kupaca koji se kroz Harrya Pottera sada nekako možda vraćaju čitanju. A recimo, evo, kad se uspoređuju djeca i odrasli, ko više čita? To pardon. Pa ja mislim da više čitaju odrasli, jer jedan dio odraslih mora čitati djeci. Jer djeca dok ne nauče čitati, upravo su najčešće njihovi roditelji i bake ti koji djeci moraju pročitati za početak slikovnicu. A to sve dolazi od kuće. Znači, gdje vi imate u obitelji da roditelji čitaju i oni od malih nogu čitaju svojoj djeci, tu onda ćete imati kasnije čitatelja, to jest dijete koje će postati i odgajano u tom. Tako je. Mi smo i prije, sad već ima dugi niz godina, pokrenuli jednu kampanju koja se vrtila pod sloganom "Djeca koja čitaju postaju ljudi koji misle". I to je bilo užasno zanimljivo kad vi gledate u knjižari gdje su bili postavljeni ti plakati, visilice i sve. I kad vidite roditelja koji dođe na blagajnu, pročita "Djeca koja čitaju postaju ljudi koji misle", i točno vidite taj klik u glavi koji se dogodi tom roditelju i okreće se, doslovno se okreće na blagajni i odlaze kupiti djetetu knjigu. Ja bih rekao da čitaju jedni i drugi, a opet je, ako pratite i pogotovo broj posuđenih knjiga iz gradskih knjižnica, oni vam svake godine održavaju nagradu "Najčitatelj". I onda svake godine proglase najčitatelja i tu su vam djeca koja u jednoj godini pročitaju oko 150-160 naslova. 150. I to su iz cijele Hrvatske. Kad kažem da je stvarno onak gusti taj broj pročitanih knjiga,
I to nije jedno dijete, znači to zna biti ono i preko stotinjak djece koji su samo u jednoj godini, školskoj godini, pročitali preko 100 knjiga, je ono impozantna brojka. Ja koji radim u ovoj branši, sam sretan kada pročitam nekakve ono 50-60 naslova godišnje, pročitate duplo više uz sve školske aktivnosti koje moraju imati, izvan nastavne, od plivanja, atletike, što sve danas djeca imaju, tečajeve i učenja stranih jezika, ima nade. Ima nade i čitamo svi. Mislim da, kao ni kada dijelimo nekakve žanrove, mislim da je jako teško, možda i nezahvalno reći da li više čitaju djeca ili odrasli. A upravo je vaša nakladnička kuća zastupa najčitanije i najprevođenije hrvatske autore. Pa hoće li u sklopu Interlibera ove godine biti promocije knjiga i druženje sa samim autorima? Da, zapravo mi volimo reći da bi bilo najbolje kada bi svi ti programi koji se odvijaju za vrijeme Interlibera mogli biti isključivo naši, s obzirom da imamo jako, jako širok spektar od domaćih autora pa sve do stranih. Konkretno mi se nekako trudimo držati brojke 2 do 3 promocije dnevno i to je jako puno. Kada pogledamo, i sami ste rekli, ono preko 300 sudionika ovogodišnjeg Interlibera, i sad kada bi svako htio imati barem jednu promociju, dolazimo do 300 promocija u 6 dana, što je stvarno nemoguće. Ali da, mi smo se pobrinuli, recimo ove godine smo odlučili se okrenuti upravo tim najmlađim čitateljima, prije svega onima koji možda nisu iz Zagreba i kojima je možda upoznavanje sa Sanjom Pilić, Sanjom Polak, koje su već ono dobro poznate imena u, ono, na dječjim odjeljenjima u knjižnicama. Okrenuli smo se i prema novim autorima koje smo počeli objavljivati. Tu su Ines Marciju Škruljac, koja je dobila ove godine nagradu, prestižnu nagradu Grigora Viteza za najbolji tekst. Marijana Križanović, profesorica hrvatskog jezika, evo, koja je kod nas već objavljala sada 12. slikovnicu. Tu je i Nives Madunić-Barišić, čiji su romani za djecu dobili brojne nagrade. Pa je nakon romana se okrenula malo sad veće prema slikovnicama. Njezin serijal Hana i Janko, evo sad dolazi, ako se ne varam, već i 4. nastavak. Pa smo na taj način upravo djeci htjeli približiti, koji možda nemaju priliku upoznati autore, a ne znam, dolaze iz Osijeka, Šibenika, Splita, ipak većina autora gravitira prema Zagrebu, da im je ovo možda idealna prilika da upoznaju i dobe ime, ono, sliku i dojam kako izgleda autor čije knjige čitaju i u školi, ali i doma. I treba li ovakvih sajmova kao što je Interliber više biti u Hrvatskoj i u različitim gradovima? To je zapravo nešto čemu mi dosta i unutar i mi kao firme, ali i kolege u branši raspravljamo, trebali. Postoje stvarno jako svijetli primjeri. Evo, imali smo, krenuo je u Osijeku festival knjige, koji je pokazao da Slavoniji je takav jedan festival prijeko potreban. Zagreb je tu, možemo reći, nekako najsretniji upravo, ne samo zbog tih sajmova, nego i zbog broja knjižara, knjižnica, promocija koje se većinom odvijaju upravo u Zagrebu i sve gravitira prema Zagrebu, pa onda sad recimo se pokazao taj Osijek. Svake godine, evo sad već i Split je postao mjesto gdje se okupljaju na gripama brojni ljubitelji pisane riječi, a za dječju književnost, recimo to tako, Pula je, recimo to tako, ono gnijezdo koje stvarno njeguje tu domaću književnost. Oni već više od 10 ljeća održavaju sajam Montelibrić, koji, možemo reći, na zavidnoj razini se sad tamo održava. To više nisu samo domaći autori, njihovi lokalni, kao što je u početku krenulo. Oni sada, konkretno znam kada ja pošaljem, recimo, neki naš autor koji dolazi na prošle godine, to jest ne lažem, ove godine smo već ugostili Davida Litchfielda, koji je dobio 4-5 nagrada za najbolju dječju slikovnicu u cijelome svijetu, i kad jedan takav autor pristane doći u Pulu, koja je nama veliki grad, a nekom iz Velike Britanije je ono stvarno mali grad i po broju posjetitelja i broju stanovništva, znači to je samo dokaz da lokalne zajednice znaju organizirati i organiziraju brojne sajmove, ali tu je potreban dugi niz godina da bi se i ljudi naviknuli da postoji u njihovom gradu sajam knjige, a i naravno da bi i autori jednako tako
počeli, kako se kaže, ono, dolaziti sami od sebe i veseliti se tom sajmu. Trebalo, da li bi ih trebalo biti više? Mislim da bi. Neće ni jedan taj sajam biti u obujmu kao što je Interliber niti u jednom gradu, ali mislim da nekakvi manji sajmovi u trajanju od 4, 5 ili 6 dana, imamo Split koji počinje od utorka i traje do nedjelje, znači to je opet nekakvi 6 dana sajma, jednako je i sa Osijekom. Mislim da postoji interes, samo tu treba potpora naravno i države, pogotovo kada se kreće prva godina koja je uvijek najteža. Jasno. Ali u suradnji sa lokalnom zajednicom i sa potporom ministarstva se sve može. U redu, evo, stigli smo do samog kraja emisije. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za tjedan dana u istom terminu. Srdačan pozdrav.